Tokom jutra umjereno i pretežno oblačno, ponegdje sa kišom u centralnim i sjevernim krajevima, a u ostalim krajevima suvo. U drugom dijelu dana promjenjivo oblačno uz sunčane intervale i malo toplije. Vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 10 do 15 stepeni, dok će sutra biti od 8 do 16. U četvrtak ujutro promjenjivo oblačno i u većini krajeva suvo. Tokom dana i popodne promjenjivo i nestabilno vrijeme sa mogućnošću za pojavu pljuskova. Najviša dnevna temperatura vazduha od 15 do 21 stepin. U petak ujutro malo do umjereno oblačno i suvo. Dijelom na sjeveru je moguća slaba i kratkotrajna kiša. Tokom dana slično vrijeme sa sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura vazduha od 16 do 22 stepina. U subotu ujutro malo do umjereno oblačno, na sjeverozapadu sa slabom kišom, a u Hercegovini vedro. Tokom dana stiže na oblačenje koje će donijeti kišu, a ponegdje i pljuskove. Najviša dnevna temperatura vazduha od 16 do 23 stepena Celzijusovih.